Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Ja sam Katarina Varenica i danas vam, kao i svakoga ponedjeljka, predstavljamo iznimne hrvatske žene. Sa mnom u studiju je gospođa Ana Lisak, koja je prije 20 godina bila prva žena koja vodi veliku tvrtku u području cateringa. Danas iza nje stoji velik poslovni uspjeh koji nije došao preko noći. Osim poslovnog uspjeha, gospođu Lisak krase i humanitarne vrline, pa je do sada sudjelovala, odnosno bila predsjednica u čak 130 humanitarnih organizacija i pomogla nebrojenima u potrebi. Gospođa Lisak, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar vam dan i dopustite da pozdravim sve slušatelje Hrvatskog katoličkog radija iz srca. Hvala vam lijepa u njihovo ime. Danas ste ovdje s nama kako biste našim slušateljima ukratko, onoliko vremena koliko imamo, ispričali priču o trudu i uspjehu i da bismo pokazali što je zapravo potrebno za uspjeh. Mnogi će odmah na prvu pomisliti da je to novac, da bez toga nema ništa. No kada ste vi krenuli u poslovni svijet, novca zapravo niste imali jer ste bili na Zavodu za zapošljavanje. Pa točno, evo sad kad spominjete novac i povezujemo ga zapravo u ljudima nekako sa uspjehom, ja i nakon ovih 21 godinu baveći se poslom kojim se bavim, nikako uspjeh, niti zadovoljstvo, niti sreću ne vežem za novac. Tako da je novac zapravo, ja bih rekla, nekako posljedica rada ili stava prema njemu. On meni nikako nikada nije bio pokretač i nikada mi nije bio motivator za bilo kakav posao, već nekakve nove vrijednosti, nešto što uključuje ljude i nešto što uključuje osjećaj zadovoljstva da ste nešto napravili i stvorili. Vaša životna priča je zapravo vrlo zanimljiva. Prije nego što ste krenuli u svijet posluživanja hrane i kuhanja, bavili ste se, ako se ne varam, građevinskim nekim obrtom, ali to je bilo vrijeme rata kada se, kako ste jedanput rekli, nije gradilo nego rušilo. Otkud vas onda iz tog sektora u sektoru hrane? Ma, gledajte, sad kad to se vraćamo nazad, to je doista neobična priča, iako se meni u mom životu nikad ništa nije činilo neobično, nego prirodan izbor i nekakvi slijed okolnosti koje su dolazile. Ja sam zapravo vrlo rano počela raditi, radila sam u jednoj veletrgovini, na mjestu čak sam došla do šefice predstavništva, da bih iza toga u jednom trenutku kad sam vidjela da više nema tamo velikih izazova i nečega poželila, to je zapravo bilo vrijeme buđenja prvih poduzetničkih aktivnosti, sa svojim pokojnim suprugom otvorila obrt i bavili smo se građevinskim radovima, bolje rečeno uređivanjima unutarnjih interijera, to sam radila ja. To mi je onako bio jedan izazov i u tome sam ostala sve pred Domovinski rat, kad je nažalost, evo kao što ste i sami rekli, više se je rušilo nego što se je gradilo. Međutim, moj poziv iz moje, da tako kažem, savjesti ili srca je bio da se može nešto drugo graditi, a to je graditi nadu ljudima koji su ostali bez svojih domova, biti zapravo pridružiti se prvom pokretu majki za povratak vojnika iz tadašnje Jugoslavenske narodne armije. Unatoč tome što ja nisam imala sina, ali od moja kćer je vršnjakinja tadašnjih vojnika koji su služili zadnju godinu vojnog roka i kojima je nepravomoćno, ja bih tako rekla, neljudski produžen vojni rok i tada sam imala potrebu ustati protiv toga, a ne da oni završe negdje na bojištu i da se budu, da tako kažem, topovsko meso. Meni je teško zapravo iskreno govoriti o tom vremenu, jer nekako nakon provela sam u tome punih 8 godina i razvio se jedan obrambeni mehanizam koji mi je omogućio naprosto da krenem dalje, jednu stranicu otvorim, novu, i nakon 8 godina rada sa stradalnicima rata da preuzmem svoj život ponovno u vlastite ruke i eto, našla sam se čak i na Zavodu za zapošljavanje i shvatila da zapravo ono što napravim sama, da ću to u životu i imati.
Je li točan podatak koji se može naći na internetu da ste bili predsjednica ili sudjelovali u čak 130 humanitarnih organizacija? Da, točan je podatak, točan je. Ja sam zapravo, kao što sam rekla, krenula iz bedema ljubavi, pokreta Majki za mir. Tamo sam vršila dugo godina, bila na mjestu glavne tajnice, iza toga i predsjednice. Pokrenuli smo mrežu Majki za mir koje su bile u to negdje 94. 5. godine u nekoliko zemalja Europe, čak do Kanade, a istovremeno ovdje je jačala scena, razvilo se cijeli niz humanitarnih organizacija i tada smo, bila je i gospođa Jelena Brajša u tome, u to uključena, bila sam predsjednica, to je bila mreža humanitarnih organizacija, Hrvatska humanitarna mreža, i tada sam jednu godinu bila predsjednica te mreže humanitarnih organizacija. Osim toga, gledajte, još tu je rad sa stradalnicima rata i ovo, kao što sam rekla, međunarodne organizacije Majki za mir, koje su na kraju me nominirale za jednu svjetsku nagradu humanitarnu, gdje sam ušla u najuži izbor. To je bilo u Americi, u Washingtonu, i tada su pobjedili Liječnici bez granica, ali meni je čast što sam se uopće našla na takvom jednom popisu. Da, kako, i nama je čast, evo, da ste to podijelili s nama. Neke podatke smo možda znali, neke i ne, ali evo, vratimo se ovom vašem poslovnom svijetu u kojem danas živite. Dakle, bavite se posluživanjem hrane, vaša firma se bavi tim cateringom. Kako ste krenuli s time? Vi zapravo niste otvorili obrt da biste posluživali hranu vani, nego ste imali neki svoj restoran u koji ljudi nisu dolazili, pa ste vi išli k njima. Pa gledajte, ja bih rekla da sam ja u poduzetničkim vodama u tom drugom valu, ne računajući onaj prvi do prije Domovinskog rata, se našla doista iz nužde. To je bila jedna odluka koju ja, moram biti iskrena, nisam bila čak niti svjesna što ona meni nosi. Ja nikad se nisam ugostiteljskom bavila, nisam o tome puno znala, osim naravno kao gost negdje. Istina da sam tijekom Domovinskog rata puno putovala i bila u zemljama i susretala se sa nekim načinima posluživanja koji kod nas tada još nisu bili prisutni. I sticajem okolnosti ukazala mi se ta mogućnost da dobijem, da ne dobijem, nego da je slobodan, prazan jedan prostor u jednom domu zdravlja, i ja, ne znajući puno o svemu tome, mislila sam to je moj jackpot, pa ja ću sad ovdje razviti ne znam što. Ali međutim, naravno, ništa nije lagano, ali htjela sam zapravo da to bude jedan zdravljak, da to bude, tamo su dolazili sportaši na preglede za olimpijadu, za liječničke svoje preglede i tako dalje. Smatram da će biti super, tamo će dolaziti sportaši, to neće biti ugostiteljstvo klasično, što me nikad nije ni zanimalo, međutim to je bio samo san koji se vrlo brzo udarila sam glavom o zid i shvatila da nije sve kako zamislimo, ali naravno kad vam je teško, onda inventivno razmišljate, mislim teško kada vam nešto ne ide, tražite rješenja. I eto, tako sam ja rekla, ako neće gosti k meni, ja ću k njima. Niste odustali, to je jedna važna osobina valjda u uspješnom poslovnom svijetu, odustajanja nema. Pa nema, gledajte, odustati je najlakše, ali inače nikad nisam odustajala, nikad mi je najteže bilo ni u djetinjstvu, a niti u mnogo drugih situacija životnih, pa vjerujem i mnoge žene isto ne odustaju. Poštovani, i muški isto naravno, ali ja sad govorim o ženskom. U ime žena, tako je. Ovo je emisija Novi valovi dobrote, odmorit ćemo se uz kratku glazbenu stanku, ostanite svakako uz HKR i inspirativnu priču gospođe Ane Lisak. Novi valovi dobrote. Poštovani slušatelji, nastavljamo emisiju Novi valovi dobrote. Moja je današnja gošća uspješna poduzetnica Ana Lisak, koja je prije 20 godina bila prva žena koja vodi veliku tvrtku u području cateringa. Gospođo Lisak, danas više niste prva jedina žena, ali bili ste prvi u Hrvatskoj koji ste se bavili time, a da ste žena. Pa zapravo čak i ne znam da li sam još uvijek prva, mislim, da li sam još uvijek jedina žena koja se time bavi. Možda ima još nekoliko, ali stvarno ja ne znam nekoga, niti jednu, nažalost, voljela bi znati, koje to rade bez potpore obitelji ili da nije netko od njihovih u obitelji još u svemu tome.
Evo, tako da doista voljela bih da nas ima više. Ovaj sektor u kojem vi radite, sektor ugostiteljstva, posebno je pogođen ovom epidemijom koronavirusa u kojoj živimo. Vi nekoliko mjeseci uopće niste imali prihode. Kako ste uopće preživjeli to razdoblje i kako preživljavate i kako se to odrazilo na vaše zaposlenike? Jeste li nekome možda dali otkaz? Pa gledajte, ja od samog početka rada i prije kad sam imala ove druge djelatnosti, oduvijek sam se vodila nekim principima, a to je pokri se sa dekom koliko ti je velika. Ako ti misliš da ti je malo hladno, onda riskiraj pa eventualno kupi neku malo dužu. Ali koliko slikovito rečeno. Tako da smo protekle 2019. godine mi zapravo sasvim izuzetno solidno, moram reći, radili i stvorili akumulirali određena sredstva koja su nam uvijek tako iz godine u godinu ostajala da bismo mogli nešto novo pokrenuti. Ja sam imala ideju i već je bilo gotovo pred realizacijom već za treći mjesec, zapravo za ožujak ili travanj, otvorenje pokretanja akademije za stvaranje novih kadrova u ugostiteljstvu. Međutim, eto, to s obzirom da nije realizirano, ostala je određena količina sredstava koju sam nekako, ajmo reći, stvarno jako onako škrto, precizno raspodijelila za neko vrijeme, ali to vrijeme je moglo pokriti nekakva 2 do 3 mjeseca poslovanja bez prihoda. Međutim, mi evo vidimo kakva je situacija sada i stvarno bez puno ovih mjera i bez nekih drugih situacija ne znam kako će, ne samo mi, nego kako će apsolutno djelatnost slična ovoj, a to je ne samo ugostiteljstvo u najširem smislu, oni još nešto i privređuju, nego mi koji se bavimo raznim domjencima, eventima, vjenčanjima, bih rekla, i tako općenito gdje se okuplja veći broj ljudi, kako će oni preživjeti. Ja nas vidim do kraja godine, nekako vidim nas sada i čak i do proljeća, ali naravno uz puno mjera i uz pomoć, uz suport ljudi koji još uvijek rade. Moram biti iskrena da nisam dala gotovo nikom, možda 2-3 ljudi koji su sticajem okolnosti zato što su se neki prostori zatvorili, morali su otići i možda nekoliko njih koji su svojom odlukom otišli. Ali mi smo još uvijek, nažalost, ili na svu sreću, ja bih rekla, gotovo u istoj ekipi. Poslovnog uspjeha nema bez zaposlenika, koliko god vođa, lider bio sposoban. Ako nema zaposlenika, uspjeh će izostati. Vi ste vrlo često spominjali da su vam vaši zaposlenici jako bitni i ulagali ste i u njihovu edukaciju, no ono što mi se svidjelo kod vas, u jednom intervjuu ste izjavili da je zapravo svaki radnik jednako bitan, i onaj vrhunski kuhar i onaj na kraju koji pere tanjure. To mi se čini nekako dobro primijeniti i na globalnu razinu, možda bi da stvari tako funkcioniraju, nekako društvo kao cjelina izgledalo bolje kad bi se tako cijenio rad. Da, hvala lijepo što ste to primijetili i spomenuli. Ja doista ne da tako mislim, nego tako i djelujem. Ne samo ja, nego cijeli sustav u našoj tvrtki je tako posložen. Karike uvijek, odnosno lanac uvijek puca tamo gdje je slaba karika. Ali ovo što ste rekli, što znači ako imamo vrhunskoga kuhara, a nemamo recimo osobu koja će oprat kako treba tanjur? Ili nekoga ko neće počistiti prostor ili nekog tko će dostaviti hranu, a neće predstaviti tvrtku onako kako treba. Znači svaki mali korak je jako bitan i taj prvi i uopće stav prema njima je izuzetno važan, da se ljudi osjećaju poštovani, da ljudi znaju da su bitni u cijelom tom cjelokupnom lancu koji čini jednu uslugu ili dobrom ili kako treba biti, kako mi želimo, vrhunskom. Vaše poslovanje je i društveno odgovorno, tako da zapravo već nekoliko godina, vi ćete mi reći točno koliko, sudjelujete, odnosno surađujete sa centrom Slava Raškaj. Kako se očituje ta suradnja? Pa evo, punih 15 godina smo intenzivno radili sa školom Slava Raškaj, Centrom za obrazovanje, na način da smo djecu koja su
ili sa određenim poteškoćama u razvoju ili sa određenim poteškoćama u odgojnom smislu ili zapuštena ili nešto. Uvijek smo ih primali nesebično kod nas na praksu, da omogućili im da steknu znanja potrebna da ono zanimanje kuhara ili pomoćne radnice u ugostiteljstvu ili radnika okrijepimo malo još sa iskustvom koje im omogućava stjecanje nekakvog novog radnog mjesta, zaposlenja i tako. To je dosta dugo intenzivno bilo. Oni sad trenutno imaju već svoj, ja mislim, i da tako kažem, prostor gdje će se djeca učiti u praktičnom radu, ali još uvijek imamo nekolicinu njih koji dolaze kod nas na praksu. Vi ste jedna od najuspješnijih hrvatskih poduzetnica, ako se ne varam prije 2 godine ste dobili i tu nagradu. Kako je biti žena poduzetnica u Hrvatskoj? Jeste li u podređenom položaju u odnosu na vaše muške kolege i je li teže u ženskom poduzetničkom svijetu? Jesu li neka vrata vašim muškim kolegama prije otvorena nego vama ženom? Možda ću vas sad iznenaditi, ali ja zapravo rijetko kad dijelim poslove na muške i ženske. Ili nešto hoćete raditi iz srca ili nećete, to je nekako, onda je po tome se može očekivati da li ćete u tome uspjeti ili ne. Ali zadržimo se na ženskom poduzetništvu. Žene teže uspiju, to je točno. Ja mislim da čak, naravno, treba sustavno jačati podršku njima od vrtića, od ne znam čega i uopće od klime koja se stvara da bi potakla žene da naprave taj prvi bitan korak i pokrenu nešto što žele dugo, a za to nemaju hrabrosti. Međutim, ono što je činjenica je da žene vrlo brzo odustaju. Meni je to jako žao za reći, izuzeci su one koje na kraju uspiju. Nije jednostavno ući u jedan posao i znati koliko vam on neizvjesnosti nosi, koliko rizika, koliko se od vas očekuje još na drugim područjima, to je obitelj, to su djeca. Prirodno je nekako mi smo još uvijek dominantno patrijarhalno društvo i još uvijek se očekuje da žena bude ta koja će voditi brigu, da bude sve speglano, oprano i pospremljeno, djeca lijepo odgojena i sve ostalo, tako da sve što se veže uz obitelj. I normalno je, ja bih rekla, evo vidite, ja sam izgovorila tu riječ, normalno je da se žene teže odlučuju na taj prvi korak. A što biste im vi sada kao već uspješna poduzetnica savjetovali? Ja bi im svakako savjetovala, ako imaju imalo u sebi volje i želje za nešto, neka se ničega ne boji, neka krenu na taj prvi korak, jer taj prvi korak je najvažniji, jer mnoge nikad taj prvi korak ne naprave. I samo neka svoj san koje u sebi nose, neka krenu hrabro naprijed i niti jedna stvar ih ne smije tako jako obeshrabriti da ne bi napravile sljedeći korak. A je li ponekad žena ženi u poduzetništvu vuk? Jeste li se susreli s tom situacijom? Pa ne znam, ja nekako ja vrlo malo od drugih očekujem. Ja više volim dati nego nešto očekivati. I nekako, moram biti iskrena, nisam doživjela nikada da me je netko doživio, možda netko da, ali ja to osobno nisam, čak i ako je bilo takvih situacija, ljudi su različiti na kraju krajeva, ali ja vjerujem da ipak u suštini da nije žena ženi vuk. A kako je sa konkurencijom u ovom vašem sektoru? Vi kada ste krenuli prije 2 desetljeća, to i nije bilo nekako tako rašireno, to vanjsko posluživanje hrane, catering, sad ih ima dosta. Kako se vi nosite s konkurencijom i što je zapravo potrebno da biste se izdvojili iz mase sličnih ili jednakih? Pa ovako, ja u prvom redu nisam ugostitelj po struci i ne robujem nikakvim okvirima, formatima, očekivanim normama. Po prirodi sam dosta onako, neću sad reći kreativna, ali volim neke nove stvari stvarati i malo stvari me u tome spriječava. I hvala Bogu pa imamo tako dobar tim koji jednostavno zajedno sa mnom u tome uživa i volimo biti u nečemu, da tako kažem, drugačiji i onda se hrabro u to upustimo. Ne gledamo šta drugi rade, voljela bih da i oni nekad nama dižu ljestvicu i vjerujem da rade onako najbolje što znaju. I to me veseli
iako me rastužuje što se malo vodi briga o struci, da se dade da nas više daje dobru dodatnu vrijednost i da na kraju svi budemo jako, jako dobri, jer iskreno govoreći, vi znate i sami da ugostiteljstvo baš ne uživa naročiti ugled u širem građanstvu. Obično se to misli da su to neki ljudi koji onako, da ih samo zanima novac, da bi samo na brzinu zaradili, voze ovakve i onakve aute, što je sve skupa, mislim, besmisleno, uopće nema potrebe svemu tome. Mi smo isto svi ljudi koji se veselimo i malom uspjehu, a ne o velikome, ne razmišljamo kao generalno nečemu, nego nečemu što puno malih stvari rezultira velikim. Kada smo već kod ugostiteljstva, zapravo vi ste rekli da ljudi na to tako gledaju, ali hranu svi vole. Pa kuhate li vi svaki dan? Pa moram biti iskrena, sad me sve sram, ali ne kuham svaki dan. Volim kuhati, stvarno. A niste jedina koja ne kuha svaki dan. Pa gledajte, osobito sad u ovo vrijeme korone čak i puno više, jednostavno zato što hoću i svoje unuke razveseliti, samu sebe i uopćenito da vidim da nisam nešto zaboravila, da vidim što se može novo napraviti, ali u vrijeme kad smo imali jako puno posla, ja sam radila redovito ispod 16-18 sati, gotovo nikada, i onda naravno da još doći kući i ići nešto spremati je bilo ne samo da nisam za to imala snage, nego jednostavno u prvom redu vremena. Sada ste poslovna, uspješna žena. Je li vas taj uspjeh promijenio ili su vaše temeljne vrijednosti i načela ostali isti? Ma kakvi, ništa me nije promijenio. Ja ne znam, evo vi ste me pozvali ovdje u emisiji, sad iskreno, najiskrenije. Vi ste bili jako iznenađeni. Pa da, ali gledajte, ja doista ne mislim da radim nešto što je vanserijsko, a kamoli nešto da bi zbog toga nekakvu pažnju javnosti, da bi mi pripala pažnja javnosti. Radim taj posao zato što vi radite ovaj posao, mnoge žene rade neki drugi, muškarci rade ne znam šta svašta, nebitno, ali uglavnom svi moramo raditi. Ja mislim da je rad jedini zdrav način života. Ja radim tako i ništa me to nije promijenilo, i kao što sam na početku rekla, nikada ništa ne vežem za novac, isključivo sve za ljude i odnos prema ljudima. Jer jedna moja rečenica, vjerojatno ste možda čak i na to pomislili, da se sa novcem može svašta, ali bez ljudi se ne može gotovo ništa. To je odlično, evo, za kraj naše emisije, i vjerujem da tome ne treba ništa nadodati. Hvala vam lijepa što ste došli, što ste podijelili svoju uspješnu poslovnu i životnu priču s našim slušateljima i slušateljicama. Možda potaknete neku od njih da ne odustane na teškom poslovnom putu. I recite mi samo još za kraj, ostane li vam danas vremena za neki humanitarni rad? Rekli su mi neki ljudi koji su se bavili humanitarnim radom da se od toga ne može zapravo odustati, da ljudi koji su jedanput nekome pomogli imaju tu stalnu potrebu i daljnjeg pomaganja. Ja sam sad mi je temperatura već nekad mi o tome govorite na 39. To je jedini smisao zapravo u životu. Sad sam imala, moram vam to podijeliti, imala sam sticajem okolnosti priliku upoznati ovu prekrasnu curu koja živi još uvijek u sustavu SOS dječjeg sela, Kristinu Ivanuš, koja je dobila nagradu. Jučer sam ju vozila kod njezine mame u Klanjec. Cura naravno nema ni vozački ni auto i puno se s njom družim, puno sam s njom i prisutna nekako u njezinom sada životu, i vozila sam ju k njenoj mami koja eto tako živi kod slovenske granice negdje, koja je u godina koju zapravo ju iskreno onako kad stavimo sve napustila, kad je mala imala 4 godine, ali njezina dobrota te cure, u njoj nema ništa što bi ona svojoj mami zamjerila, čak naprotiv, otišli smo u dućan, ona je birala što misli da njezinoj mami treba. Slikala je njezin frižider prazan prije i poslije, znači kolika dobrota je u tome djetetu, mene to toliko nadahnjuje da bi ja svakog dana mogla sad nešto raditi tako slično. Ali nebitno, bitno je da jednu stvar dobru napravite ili jednu dobru misao u danu već je puno. Evo, dali ste nam ideju za jednu novu uspješnu hrvatsku ženu koju ćemo ugostiti. Nadamo se da će i Kristina biti naša gošća u jednoj od budućih emisija. Vama hvala lijepa i puno uspjeha u svemu što činite i što ćete još činiti. Hvala lijepa. Poštovani slušatelji, današnju emisiju za vas su realizirali novinarka Kristina Levak, glazbeni urednik Slavko Nedić,
tonska i video produkcija Mihael Varenica i ja sam Katarina Varenica. Budite s nama i sutra kada vam novu, dobru i pozitivnu priču donosi kolegica Snježana Kirinić-Grubić. Svako vam dobro i do slušanja. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.